Udruženje Umjetničkog paleta daje šansu svim mladim umjetnicima da se u okviru njihovog udruženja izraze na najbolji mogući način. Februara 2003. godine slikarska radionica Paleta širom je otvorila svoja vrata kako bi primala sve ljubitelje umjetnosti slikarstva prvenstveno. Ponosno je ugostila djecu, mlade i starije koji imaju talenat ili žele da nauče. Osnivač Palete, slikar, pedagog i prvenstveno čovjek Jovo Lalić ponosan je na jubilej, ali i na činjenicu da se isplatio uloženi trud, rad i znanje, jer je radionica svojevrsni bastion kulture u Zvorniku. Nisam se ja pripremao da sam drugačiji, ja sam sam po svom rođenju drugačiji. A što se to sklopilo u kockama, da to štima radionici i mom radu, to je urodilo plodom. Znači, zaista dosta se uradilo. Kolone momaka i djevojaka na arhitektonskom, na slikarstvu, na grafičkom dizajnu, i ja ću sada nešto reći što je lako provjeriti, to nisu jedni od boljih, to su najbolji studenti ovih djelatnosti. Za mene je slikarska radionica veoma znači i same te godine govore o tome koliko ona meni znači. Ipak nije malo 8 godina, pogotovo jer ja nemam puno godina. Što se više kultura razvija, toliko se više i narod razvija. Umjetnost ne treba biti ni laka ni teška, treba biti ugodna. Godine prolaze, ali se trag urađenog vidi u svom najljepšem obliku, kroz sliku i platno. Radionica nije samo mjesto gdje se priča o slikarstvu. Tu se sluša kvalitetna muzika, komentariše dobra knjiga i film. To je mjesto gdje se ne priča o realitijima i politici. Radionica ostaje što se tiče umjetnosti i inače tog načina života jedna vertikala. Sve ovo ostalo vrijeme će pokazati i koliko ko vrijedi, vrijeme će da pokaže. Sar, ovo ide sve jako lijepo i sve je na svom mjestu. Samo vod odnosa na ovu toplu vode, toplu ka hladnu. I dole se spuštati kao u ovoj nekoj gami i kroz sredinu, znači kroz sredinu vodi računa da prođe jedna ta svjetlija plava. Da se možemo dogovoriti, možemo. A upravo je ta čarobna riječ od 6 slova, možemo, suština cijele priče i odnosa između učitelja i učenika. Ona je jedna od tajni kako se postižu veliki rezultati, kako se uči. U Paleti se ne robuje i nikada nije stilovima, tehnikama i motivima. Cilj je da polaznici budu bolji iz dana u dan. Oni se nisu učili samo slikarstvu. Vrlo interesantna izjava, nije što je ja dajem, da su se učili prije svega da budu ljudi. Možda je to jedna velika vertikala i možda je to najbolja dimenzija ovog grada, jer veliki centri poput Beograda, Novog Sada nemaju ovakve radionice. Hoćete da vam kažem sada i ekskluzivno u čemu je tajna. Ovakve radionice traže mnogo rada. Ovakve radionice traže apsolutno založenu individualnost koju rijetko ko daje. Za radionicu sam znala i čula sam, slušala sam razne priče o njoj, ali tek kada sam došla ovdje i kada sam osjetila tu energiju, tek onda sam shvatila koliko je čarobno i koliko je predivno je biti ovdje i slušati priče od našeg nastavnika koji je i sam čarobnjak. Da krenem od čokolade koja je uvijek tu i koja je predivna i od ljudi koji dolaze ovdje i koji zajedno sa mnom rade. Paleta je učesnik brojnih izložbi i kolonija u Srpskoj regionu i Evropi. Radovi i njenih članova su više puta nagrađivani, a slike krase domove širom svijeta. Ujedno ulične slike članova radionice čuvaju sjećanje na prošla vremena i krase glavnu gradsku ulicu. Pa tako posjetioci veliku pažnju obrate na slike braće Blagojević koji su dovezli prvi automobil u grad, stare zanate, odnosno sliku posvećenu legendarnom filmu Otac na službenom putu, čije su scene snimane baš u ovom gradu.
kroz ove slike ulični šetač, turista, zovite ga kako god hoćete, sa jednim vrlo prosječnim ili profesionalnim vodičem može da prelista grad koji nije nimalo mlad, koliko se ja sjećam, 600 i nešto godina je ovaj grad. Znači, kroz jednu laganu šetnju vi možete da imate ukupnu sliku o gradu. Jedna od najznačajnijih zvorničkih kulturnih ustanova nedavno je proslavila punoljetstvo, a kroz njena telje prošlo je više od 300 članova koji su se godinama upoznavali sa čarima boja, kistova i platna. Članovi palete potrudit će se da i u budućnosti kvalitativno utiču na kulturni život grada.